Zajednici i prijatelji nestaju polako. Na prostor prepun predmeta koje je Ivana do prekjuče dodirivala, pomerala, koristila. Razan prostor u kome sada stoji samo granica. Prijateljicom, tako mislim, da. Oj, ne parade, znam, za romajsku paradu. A kako se to tebi desi? Tri tipi. O, kad ne znam kako to ide, ja ovdje da ti pa piti. Ide, ide, ulično ide. Zavole se mladi, pa... Aj, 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 aj! Pa evo ti, mama, kao po vampire na komunjara.